Naime, kao što znate, jučer smo izvijestili javnost o studiji izvodljivosti koju upućujemo na sjednicu Gradske skupštine koja će se održati 25. siječnja, kao što smo to i najavili još krajem prošle godine nakon drugog odara na odlagalištu. Rekli smo da imamo i hrabrosti i odgovornosti da konačno riješimo problem odlagališta Jakuševec. Mogli ste vidjeti i proteklih 24 sata nakon što smo izašli sa studijom izvodljivosti da mnogi opet i dalje kritiziraju lokaciju, a nitko ne nudi alternativnu lokaciju. Znači, upravo ono što sam i najavio da će se dogoditi, i to je jedan od razloga zašto 20 godina nije riješeno pitanje odlagališta Jakuševec u smislu obećanja. A rekao sam već što se tiče obaveza Hrvatske prema EU, odlagalište Jakuševec je trebalo biti zatvoreno 2018. godine, još prije 6 godina. Ono što moram reći jest da smo birani od strane građana Zagreba da uvodimo u Zagreb promjene. Za takve promjene treba biti i hrabrosti i odlučnosti. I već se mogu podsjetiti isto tako ne samo na odluku i oko postrojenja, nego na odluku oko roditelja odgojitelja, gdje su nam mnogi rekli da ne idemo u reviziju te odluke, a da ćemo izgubiti na sudu. Na kraju smo dobili sve sudske postupke na svim instancama. I još jednom ću ponoviti, građani Zagreba su nam dali mandat da uvodimo promjene, a to znači nekad da trebamo isto tako i donositi i ne tako lake odluke, ali uz hrabrost i odgovornost. Danas želim izvijestiti javnost, ako možemo početi sa slajd prezentacijom, da pokrećemo proceduru za raskid ugovora o koncesiji za pročistač otpadnih voda. Znači, govorimo o koncesiji koja je sklopljena još 2000. godine, prije 24 godine, između grada Zagreba i privatnog koncesionara, odnosno nekoliko poduzeća koje čine konzorciji, privatnih poduzeća koje čine konzorciji koncesionara. Dosta se pričalo o tom ugovoru, dosta negativno se pričalo o tom ugovoru, šta to znači za cijenu vode, šta to znači za građane Zagreba, za grad Zagreb, da li taj ugovor bio štetan ili nije. Ja sada neću ulaziti u detalje toga, ali evo, objasnit ću zašto došlo do te odluke. Prije svega bi, ako možemo pokrenuti slajd prezentaciju, malo pojasnio o čemu se radi i gdje je lokacija o kojoj govorimo. Znači, ovo je mapa grada Zagreba sa različitim gradskim četvrtima i ako možemo dalje. Evo ovdje, znači ovdje je označena lokacija gdje se nalazi, možemo se vratiti, molim vas. Ovdje je lokacija na ovom krugu gdje se nalazi centralni uređaj pročistača otpadnih voda. I tu nije samo pročistač otpadnih voda u Resniku, nego je to zemljište koje je prostornim planom predviđeno za lokaciju samog centra za gospodarenje otpadom. Znači, još jednom ću ponoviti. Isto zemljište gdje se nalazi pročistač otpadnih voda je zemljište koje je u prostornom planu grada Zagreba, pored izgrađenog narodnog pročistača, predviđeno za izgradnju centra za gospodarenje otpadom. I u prostornom planu grada Zagreba i u planu gospodarenja otpada. To je ta lokacija u Resniku. Znači, ona se nalazi, vidite, na jugoistočnoj strani grada, nalazi se pored granice sa Zagrebačkom županijom, ovo žuto, znači preko Save ide već Zagrebačka županija, i iz više razloga je to najpogodnija lokacija za centar za gospodarenje otpadom, koji je nužno da ga se izgradi kako bi se konačno nakon više desetljeća obećanja moglo zatvoriti odlagalište Jakuševac. Ovdje možete vidjeti sam pročistač koji je ovdje izgrađen. Možete vidjeti da se on nalazi u industrijskoj zoni, pored bivšeg postrojenja Diokija. Znači, to je taj centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda Zagreb, Cupovs. Isto tako, ovdje tu možete vidjeti, tu je, recimo kažem, dvorište za građevinski otpad koje će se uskoro otvoriti. Ovdje su različite betonare koje rade niz godina i u svakom slučaju što se tiče granice sa Zagrebačkom županijom, što se tiče industrijske zone, što se tiče ovih postojećih starih postrojenja naftnih i drugih vezanih za kemijsku industriju, što se tiče betonara, što se tiče postojećeg pročistača otpadnih voda, ta lokacija je jedina ucrtana u prostornom planu kao moguća za centar za gospodarenje otpadom. Međutim,
ta lokacija, odnosno to zemljište se nalazi pod koncesijom do prosinca 2028. godine. Na temelju ugovora koji je potpisan još 2000. godine, odnosno prije 24 godine. Na malo još zoomiramo samu lokaciju pročistača, možete vidjeti digestore gore na sjeveru, možete vidjeti skroz na sjeveru oteretni kanal, možete vidjeti različite bazene. Znači, trenutno na samoj lokaciji pročistača otpadnih voda imamo izgrađen prvi i drugi stupanj pročišćavanja otpadnih voda. To što mi gradimo na ovom zemljištu, moramo dobiti suglasnost privatnog koncesionara. Evo, samo da isto tako i u prostornom planu pokažemo to zemljište, znači to je infrastruktura, znači isto tako jedino moguće za izgradnju ovakvih objekata. Kad govorimo o privatnom koncesionaru, radi se znači o zagrebačkim otpadnim vodama koje čine znači ove tri tvrtke: VTE, vlasnik tehnik, zatim Vesten energiji, te isto tako Vodoprivreda Zagreb. Znači, ovo, naravno, ove dvije tvrtke koje imaju većinska udjela od gotovo cijelog udjela u ZOV-u, 48,5% svaka, su privatne firme iz perspektive, naravno, prava Hrvatske. A Vodoprivreda Zagreb jest većinski u privatnom vlasništvu, ima vlasnički udio grad Zagreb samo trećinu u Vodoprivredi. Znači, naš udio grada Zagreba u ovoj firmi je oko 1%, a 99% se radi u privatnom koncesionaru.